Dobili ste govorni automat humanitarne akcije Pomozimo Petru Knezoviću. Cijena poziva je 2 konvertibilne marke. Humanitarnu akciju je pokrenula udruga Zagrljaj u suradnji sa HT Eronetom. Vaš poziv će pomoći u prikupljenju sredstava za liječenje 8-mjesečnog Petra Knezovića u klinici u Esenu u Njemačkoj. Petar boluje od izrazito zloćudnog tumora koji mu ugrožava vid. Svima vama, humanim ljudima, iskreno hvala na činu potpore i doniranim sredstvima.